Kinezi i Kineskinje. Bolno je ovih dana slušati vijesti iz Kine. Moje misli su sve one koje je pogodila ova teška situacija na bilo koji način. Kada sam čuo građane Wuhana kako u mraku sa svojih prozora dovikuju jedni drugima: Wuhan, ostani snažan, protrnuo sam. Ostao sam još jednom zadivljen s duhom kineskog. Prepoznao sam ono što sam puno puta vidio u Kini. Od kineskog ekonomskog uspjeha, njezine kulture, najviše me zadivio kineski narod. Od kineskog naroda njegova ljubaznost, sposobnost pomoći drugim narodima i hrabrost. Ostani snažan Wuhan, ostani snažna provincija Hubei. Kina je snažna i ima puno prijatelja u svijetu. Zdravlje i sreća vratit će se prije nego što se nadamo.